Evo, dobrodošli na još jedno proučavanje naše teme. Dobrodošli na 4. nedelju naše kampanje Zašto uopće postoji. Ako se sjećate, do sada smo u protekle 3 nedelje razmišljali o Božjem pozivu. Bog nas je pozvao. Prvo, pozvao nas je zašto? Pozvao nas je da nas voli, da ga upoznamo, da mu uzvratimo ljubav, da uživamo u zajedništvu sa njim. Drugo, Bog nas je pozvao da pripadamo njegovoj crkvi. Pozvao nas je da budemo zajedno. I ovo jutro htio bih da idemo dalje, da razmišljamo o 3. pozivu za nas. Međutim, htio bih da vas podsjetiti na stihove koje smo trebali učiti na pamet. Svaka poruka je popraćena sa ključnim biblijskim stihom koji nam na neki način pomaže sumirati ono o čemu smo razmišljali. I tako smo prvu nedelju govorili o stihu Izaija 44:2 i kaže i sumira Božji poziv za nas. Ovako veli Gospod, sad vi nastavite. Ne boj se. Druga nedelja govorimo da nas je Bog pozvao, da nas voli i sumirani stih koji sumira tu temu je Rimljanima 6:13 i kaže prinesite Bogu. Ajmo glasno, ko može? Ok. A svoje? Dobro. Malo nam ne ide nešto. I prošle nedelje govorili smo da smo pozvani da pripadamo njegovoj crkvi i stih koji smo govorili Efežanima 3:26 kaže ajmo to ponoviti. Može? Za iduću nedelju da nam bude to malo jasnije i snažnije. Zašto je to važno učiti stihove na pamet? Znate zašto? Zato jer ćemo ovu kampanju kroz mjesec, 2, 3 zaboraviti. Zaboravit ćemo sve ono o čemu smo govorili. Ali stihove koje pohranimo u svoje srce nećemo nikada zaboraviti. I doći će vremena kada nam je jako potrebna ta riječ Gospodnja. I ti stihovi bit će poput oaze našem duhovnom biću. Ti stihovi će nas nositi da možemo proći bilo koju kušnju, bilo koji problem kroz koji prolazimo. Vidite, ne možemo biti ono što trebamo biti prije nego što smo ljubljeni od samoga Boga i prije nego što pripadamo njegovoj obitelji. Tek kada razumijemo da nas Bog ljubi, da nas je stvorio za zajedništvo sa njim, da nas je stvorio da pripadamo njegovoj obitelji, tek tada možemo započeti biti ono što Bog želi od nas da budemo. I jedan stih u Svetom pismu zapisao ga je apostol Pavao u Rimljanima 8:28-29. Govori vrlo jasno što je to što Bog želi da mi postanemo. Vidite, taj život sa Bogom, naše obraćenje je tek početak, ali Bog ima nešto mnogo više od samog spasenja. I taj stih kaže ovako: znamo da Bog čini da sve pridonosi dobru onih koji ga ljube, onih koji su odlukom Božjom pozvani. Vidite, ovdje vidimo da nas je Bog pozvao, on je pozvao svakoga čovjeka za zajedništvo sa njim. Ali tu nije kraj. Jer ko je predvidio? Vidite, Bog je nas predvidio. On je i predodredio. On nas je čak i predodredio. Zašto? Da budemo jednaki slici njegova sina. Bog želi da svaki čovjek svaki dan bude što sličniji njegovom sinu Isusu Kristu. I to je 3. svrha našeg postojanja, našeg života. Da budemo poput
Isusa Krista. Moja treća svrha u životu jest biti poput Isusa Krista. I to vidite u vašim bilješkama. Bog želi da mi budemo poput Isusa. A kakav je Isus? Koje su njegove karakteristike? Je li Isus ljubav? Da. Što je još Isus? Kakav je on? Je li on dobar? Je li on pravedan? Krotak, strpljiv, milostiv, sažaljiv? I mogli bi u nedogled nabrajati kakav je Isus. I Bog želi da vi i ja, svaki čovjek, bude poput Isusa Krista. I tek kada naš karakter je što slični Isusu Kristu, mi možemo živjeti puninu života i doživjeti i radost i blagoslov i svaku moguću ljepotu života doživjeti tek kada smo poput Isusa Krista. Vidite, taj život na koji nas je Bog pozvao možemo oslikati jednom lijepom metaforom. U Svetom pismu često puta slijediti Isusa se opisuje kao sa trčanjem naše životne trke. Svako od nas ima svoju trasu, ima svoju trku, životnu trku. I naš život doista jest trčanje trke. Mi trčimo, mi se borimo kroz život. I Biblija u nekoliko odjeljaka opisuje kršćanski život kao trku. I vidjet ćemo što to zapravo znači. Bog želi da mi u toj trci duhovno rastemo, napredujemo i da iz dana u dan postajemo što slični Isusu Kristu. Vidite, to je kao i u našem roditeljstvu. Mi se nevjerojatno veselimo kad dobijemo dijete. I Bog se veseli kada se mi obratimo, kada prihvatimo Isusa Krista za našeg osobnog spasitelja. Ali da li mi kao roditelji bi htjeli da to dijete, lijepo, kakvo ono je prilikom rođenja i prvih par mjeseci, da li bismo htjeli da to dijete ostane takvo za cijeli život? Naravno da ne bi. Mi želimo da to dijete odraste, da nauči hodati, da nauči govoriti, da nauči čitati, da stekne nekakvo zvanje, da danas sutra stekne svoju obitelj. To mi želimo odrastanje. I jednako tako naš Bog želi da u duhovnom smislu mi odrastemo, da postanemo zreli, da donosimo određene plodove za njegovo kraljevstvo, da budemo sposobni i druge dovoditi u njegovu obitelj. I stoga je pitanje ovo jutro s kojim bih htio da se suočimo, kako biti ono na što me Bog poziva. Drugim riječima možemo to reći i ovako: kako trčati maraton, životni maraton prema duhovnoj zrelosti. Htio bih da ovo jutro odgovorimo na to pitanje. Kako biti ono što Bog želi da budemo? Kako da trčimo tu našu životnu trku prema duhovnoj zrelosti? I stoga bi vas zamolio, ako želite otvoriti vaše Biblije u Hebrejima poslanici 12. poglavlje, prvih nekoliko stihova zaista možda najjasnije govori što to znači trčati maraton, životni maraton. Ali naravno sve te stihove ili većinu stihova imate i u vašim bilješkama, pa možete pratiti i u njima. I u 12. stihu čitamo, 12. poglavlju, prvom stihu Hebrejima poslanice čitamo ovako: zato i mi, opkoljeni tolikim oblakom svjedoka, odbacimo od sebe svako breme i grijeh koji lako zavodi, te ustrajno trčimo na utakmici koja nam je određena. Vidite, ovdje je ta utakmica koja nam je određena. Bog nam je dao utakmicu da je odigramo, da istrčimo tu trku do kraja. I prvi princip ka duhovnoj zrelosti, da budemo ono što Bog želi da budemo, je trebamo očistiti svoj život. Očistiti svoj život. Pogledajte još jednom ovaj stih. Zato i mi, opkoljeni tolikim oblakom svjedoka, odbacimo od sebe svako breme i grijeh.
Prvu stvar koju trebamo napraviti prema duhovnoj zrelosti je da odbacimo svako breme i svaki grijeh. Da očistimo svako smeće iz našeg života. Što je to što nas može sputavati ka duhovnoj zrelosti? Prije svega, to mogu biti naše grešne misli. Vidite, svaki dan mi smo zatrovani sa kojekakvim griješnim stvarima. Sve te informacije koje čujemo svakodnevno ulaze u naše misli i mnoge od tih misli nas koče, sputavaju da se ne razvijamo u duhovnom smislu. Naše srce trebamo očistiti. Kako možemo očistiti naše srce koje se, nažalost, zagadi često puta? Onečisti priznanjem Bogu naših grijeha. Možemo očistiti naše srce. A ako priznamo svoje grijehe, vjeran je On, oprostit će nam grijehe i očistiti nas od svake nepravednosti, kaže Sveto pismo. Treće, možda naše životne planove trebamo počistiti, očistiti. Vidite, svi mi imamo naše nekakve planove u životu. I mnogi od tih planova su možda planovi koje Bog ne želi u našem životu. Često puta naš životni plan je tako ispunjen svime i svačime da naprosto nemamo vremena za Boga. Nemamo vremena kad čitati, nemamo vremena kad se moliti, nemamo vremena se sastati jedni sa drugim. Čak nemamo vremena ni u crkvu ponekad doći. Vidite, toliko smo mi nagurali u naše životne planove, a Bog možda želi da ih počistimo malo, da stavimo stvari po prioritetu. Mi trebamo ponekad očistiti i naš hobi. Ne kažem da je svaki hobi loš, dapače, mi trebamo imati i trebamo se zabaviti u životu. Ali ponekad naš hobi nas može zaustaviti da ne budemo ono što trebamo biti. Možda neke naše životne odnose trebamo počistiti. Možda neki ljudi, neka društva u kojima smo bili prije, nas sputavaju, nas odvode u stramputicu. I Bog želi da počistimo to, da se možda čak odvojimo od nekih ljudi, da napustimo neko društvo, ako je to potrebno, ako nas to društvo odvodi od Boga. Prvu stvar, mi trebamo očistiti svoj život od svega onoga što nas sputava na tom putu zajedništva sa Bogom. I onda da ustrajno trčimo na toj utakmici koja nam je određena. Vidite, ko treba trčati tu trku? Tko? Ja trebam trčati svoju trku. Ne može niko drugi trčati moju trku. Ja je moram odtrčati. Ali znate što se događa u životu? Da drugi ljudi vam često nameću da trčite njihovu trku, a ne vašu trku koju Bog ima za vas. Često puta naši bližnji, naši supružnici, naši roditelji, naša djeca, naši šefovi na poslu, naše društvo u kojem živimo, naša okolina nam nameće standarde po koje mi trebamo živjeti. I ako ne živimo kako oni hoće, odmah je konflikt, odmah je problem. Odmah nas ekskomuniciraju iz društva, odmah nas marginaliziraju. Često puta svi drugi žele da mi živimo onako kako oni hoće, onako kako njima paše, a ne onako kako mi osjećamo da nas Bog poziva da trčimo. Vidite, nitko ne može trčati vašu trku, vi je morate trčati, ali ne možete trčati ono što Bog želi da trčite i trčite ono što svi drugi žele da trče. Stoga moramo odlučiti čiju trku ćemo trčati. Na kojoj stazi ćemo biti? Na stazi svih onih koji žele kako bismo mi trebali trčati ili na stazi koju je Bog namijenio za nas. Dakle, prvi princip ka duhovnoj zrelosti, da budemo ono što želimo biti. Prvi princip kako trčati taj duhovni maraton prema duhovnoj zrelosti je da počistimo svoj život. Drugo, trebamo biti strpljivi. Trebamo biti strpljivi. Ne trčimo sprint, nego trčimo maraton. Život je, dragi moji, maraton, nije sprint. To nije kratka staza. Životna trka je maraton i traje cijeli život. Stoga moramo paziti kako ćemo raspodijeliti našu snagu.
Kako ćemo trčati tu trku? Vidite, kad postanemo kršćani, mi smo oduševljeni. Sjetite se kad ste prihvatili Krista. Nema radosnije osobe. Vi ste neki nedavno možda prihvatili Krista. Možda se sad osjećate kao da je cijeli svijet vaš. Čitate Bibliju, molite se predano. Želite svim ljudima reći da je Isus spasitelj. Želite cijeli svijet da se obrati Bogu. I to je dobro i tako to mora biti. I dao Gospod da svi uvijek bili tako oduševljeni kao onoga dana kada smo prihvatili Isusa Krista. Ali nažalost ponekad se događa u našem životu da s vremenom mi se malo ohladimo. Mi se malo skuliramo. I onda nema više takve predanosti kao što je bila na početku. Dolaze sumnje, dolaze ponekad padovi. I onda nije više onako kao što je bilo. I onda se ponekad obeshrabrimo. Ali moramo znati da je sve to dio sazrijevanja. Kao što i naša djeca, kada se rode, oni su lijepa, krasna, ali oni uče hodati, uče govoriti i padnu i govore i onda to svakako šepetljavo ispadne u početku. Tako je i naš život. Ne možemo odrasti duhovno preko noći. Ne možemo. Znate, Bog kada stvara gljivu, on je stvori za 6 sati. Kada stvara hrast, Boga stvara 60 godina. Što biste htjeli rađe biti? Gljiva ili postojani hrast? Vidite, ne možemo duhovno sazrijeti i biti zreli kršćani preko noći. Ne možemo. I doći će i padovi, i radosti, i žalosti, svakakve stvari će doći. I moramo biti strpljivi na tom putu odrastanja. Mi ćemo se doista susretati sa svim i svačim u životu. Sa mnogim problemima. Ali nemojmo odustati. Biće protivljenja. Ljudi će biti protiv nas. Kada ćemo se odlučiti za Isusa Krista, mnogi će biti protiv nas. Ali nemojmo se obeshrabiti. Budimo strpljivi. Hebrejima 12.1 kaže te ustrajno trčimo, stih kojega smo čitali. Ustrajno, znate što znači ustrajno? To znači ustrajno, zar ne? Jako duboko, jel? Ustrajno trčimo na utakmici koja nam je određena. Svaki tran, svaki dan, svaki tjedan stanimo jedan mali baby korak. Dječji korak prema duhovnoj zrelosti. I znate, možda u tom danu ako pobjedimo jedno iskušenje, ako pobjedimo jednu stvar u životu, ok, super. Nakon godinu dana vidjet će se veliki progres. Vidjet će se veliki progres. Zato budimo strpljivi. To je drugi princip. Treći princip prema duhovnoj zrelosti, da budemo ono što Bog želi da budemo, jeste da svaki dan se pokušajmo fokusirati na Isusa Krista. Pogledajte drugi stih Hebrejima poslanice 12. Kaže, uprimo pogled u začetnika i završitelja vjere u Isusa. Gdje da gledamo? U Isusa. Svaki dan da upremo pogled u Isusa koji je započeo naš životni put, našu životnu trku i koji će je završiti. Zašto se trebamo fokusirati na Isusa? Zato jer što god želimo biti, moramo se na to fokusirati. Što god želimo biti, na to se moramo fokusirati. Jeste li ikada gledali skok u vis u atletici? Našu Blanku Vlašić, na primjer. Jeste gledali kada se ona fokusira da preskoči zadanu visinu? Jeste li gledali to? Kako ide? Pa se stalno diže, pa se fokusira, pa jednostavno projecira se da će preskočiti tu visinu. Jeste li gledali kad djecu koja žele biti Ronaldo ili Messi, kako kopiraju, kako gledaju svaku fintu, svaki dribling, čak i frizuru, pa stavljaju gelove poput Ronalda. Još nisu izmislili takav gel za moju kosu, ali
Ali djeca se projiciraju. Znate, s kim mi provodimo vrijeme, o kome razmišljamo, o čemu razmišljamo, to i postajemo. Ako mi svaki dan provodimo vrijeme u krčmi ili sa nekakvim društvom, mi ćemo uskoro takvi i postati. Mi ćemo takvi i postati. Ali ako provodimo svaki dan vrijeme sa Isusom, mi ćemo biti poput Isusa. Ako svako jutro ustanemo i uzmemo riječ Božju u ruke i pročitamo nekoliko redaka iz pisma, razmišljamo o tome i porazgovaramo sa Isusom i kažemo: Isuse, evo ja bih ti ovu riječ danas držati u svojem životu. Znam da je teško, a ti mi pomozi. Isuse, ovaj dan je predamnom teški zadatak. Isuse, pomozi mi. Ili imam nekog bolesnog svojeg. Isuse, evo ti vidiš, ti znaš, ti možeš pomoći. Isuse, trebam tvoju snagu. Porazgovarajmo sa Isusom. Ako se družimo sa Isusom, mi ćemo biti poput Isusa. Ali ako se nikad ne družimo s Isusom, bit ćemo poput Štefa ili Marice ili ne znam s kim se družimo. Takvi ćemo biti. Takvi ćemo biti. Vidite, Isus je svaki dan provodio vrijeme sa svojim ocem. Kaže nam Luka 22:39, zatim iziđe odande te po običaju pođe na Maslinsku goru. Zašto? Da bi razgovarao, da bi bio sa svojim ocem u samoći. 2. Korinčanima 3:18 apostol Pavao kaže: a naša lica nisu pokrivena, ona odražavaju Gospodinov sjaj kao u zrcalu, dok se, pazite ovo, mijenjamo i postajemo sve sličniji Gospodinu sa sjajem koji je sve slavniji. Vidite, mi se mijenjamo u tu sliku Gospodinovu. Svaki dan, malo po malo. I zato je važno da se fokusiramo na Isusa. Vidite, postoji mnoge stvari, instant stvari u našem svijetu u kojem mi živimo. Postoji instant kava, instant juha, instant, šta još? Molim? Sve je danas instant, sve je na brzinu. Ali ne možemo instant postati zreli kršćani. Ne ide. Zato je važno svaki dan fokusirati se na Isusom. Provoditi vrijeme sa Isusom i malo po malo mi ćemo se mijenjati. 4. princip da budemo ono što trebamo biti jeste: kad postane teško, sjeti se na nagradu. A vjerujte, postaće teško i bit će teško na tom putu. Sjeti se nagrade. Hebrejima 12:2 i 3 čitamo sljedeća 2 stiha u tom poglavlju. Kaže ovako: uprimo pogled u začetnika i završitelja vjere u Isusa, koji namjesto određene mu radosti podnese križ, ne mareći za sramotu, te, slušajte sad ovo dobro, možete slobodno procrtati u vašim Biblijama, od tada sjedi s desne Božjeg prijestolja. Šta je Isus prošao sve u životu? Prošao je svakakve stvari. Ali došlo je vrijeme da je sjeo s Bogu desne strane u kraljevstvu nebeskom. Promotrite pomno ga onoga koji je od grešnika podnio takvo protivljenje protiv samoga sebe, da ne sustanete i ne klonete duhom. Vidite, mnoge stvari će nas u životu sputavati i dođe nam da sustanemo, da klonemo duhom. Ali nemojmo klonuti, sjetimo se nagrade koja nas čeka, koju je Bog obećao za nas. Vidite, ako Bog želi da budemo poput Isusa, On će nas provesti kroz stvari i događaje koje je Isus prošao. Da li je Isus u njegovom životu bilo vremena kad nije bio shvaćen? Da ili ne? Da. Da li je bilo vremena kad su ga izrugivali? Da. Da li je bilo vremena kad je bio iznevjeren od svojih najbližih, od onih koji su mu tu bili bliski? Da. Kada je bio potpuno neshvaćen, kada je bio izdan?
ako Bog želi da budemo poput Isusa, on će nas provesti kroz slične situacije koje je Isus prošao. Biće takve stvari i u vašem i u mojem životu. I mislim da su možda već i bile. I u životu doista će se događati svakakve stvari. Ali vjerujte, Bog će biti uvijek sa nama i sve te stvari koristit će da bi oblikovao Kristov karakter u nama. I zato nemojmo se obeshrabriti kad će biti teško. Sjetimo se kada prolazimo kroz kušnje i tegobe da nagrada dolazi. Pogledajte, Otkrivenje 21.3 kaže, apostol Ivan zapisao, čuo sam ja glas prijestolja kako govori, on u viziji vidi nebo, vidi ono što nas čeka i kaže, sad Bog prebiva s njima. S kime? S nama koji smo ga slijedili. On će živjeti s njima i oni će biti njegov narod. Mi ćemo biti njegov narod, Božji narod. Kaže, sam Bog bit će s njima. Kaže, on će obrisati svaku suzu s njihovih očiju i neće više biti smrti. Više neće biti tugovanja, ni plakanja, ni boli, jer stari svijet, staro je nestalo, novo je evo nastalo. Znate što nas očekuje jednog dana? Kaže pismo da to ne možemo ni zamisliti. Kolika ljepota i blagoslov nas čeka, kolika nagrada. Vidite, ovaj svijet kakav je prekrasan. Volimo živjeti. Ali ono što je Bog pripremio za nas u nebu je neprocjenjivo prema onome što ovdje prolazimo. Stoga kada prolazimo kroz poteškoće, sjetimo se nagrade. Upravo to i apostol Petar govori, koji piše kršćanima koji su prolazili kroz tegobe, muke, protivljenja i progonstva. On im piše ovako: Bog izvor svakovrsne milosti, onaj koji vas je u Kristu pozvao u svoju vječnu slavu, sam će vas, kad budete neko kratko vrijeme trpjeli, usavršiti, učvrstiti, ojačati i utvrditi. Vidite, Bog nas je pozvao u njegovo vječno kraljestvo. I treba ćemo proći kroz određeno vrijeme trpljenja i muke i nelagodnosti. Ali kroz sve to on će nas ojačati, učvrstiti i utvrditi. Vidite, Bog nam nije obećao lagodan život. Je li gdje vidjeti u pismu da je Bog obećao lagodan ovozemaljski život? Ne, nije. On je obećao nagradu na nebu. Sve na ovom svijetu je na neki način zbog grijeha slomljeno, pokvareno. I težak je život koji živimo. Nije li? Teško se svaki dan ustati, otići na posao, boriti se sa svim što se borimo, i bolestima, i problemima, i poteškoćama. Teško je. Što ne znači da ovaj svijet nije lijep. Da li je lijep? Itekako. Ima puno lijepih stvari, ima puno stvari za uživanje. I vjerujem da svi uživamo u životu. Ali generalno gledano težak je život. Teško je živjeti. Teško je živjeti. A Pavao kaže u Rimljanima 8.17, ako jesmo Božja djeca, mi smo i Božji nasljednici zajedno s Kristom. Ako jesmo Božja djeca, mi smo nasljednici svega onoga što je Kristovo. Ali to možemo biti samo ako u istinu s Kristom i trpimo, kao što je on trpio, da bismo zajedno s njim primili slavu. Vidite, mi bi ponekad onako kao ljudi samo dobre stvari uzeli, samo slavu, samo ljepotu. Ali ne možemo uzeti samo Kristovu slavu ako ne uzmemo i Kristovo trpljenje. Stoga ako želimo biti Kristova djeca, moramo uzeti i slijediti Krista i u trpljenju. I onda kada nam je teško, kada nije sve onako kako bismo htjeli, tek tada ćemo onda uživjeti i u slavi. I zato je ovaj stih jedan u Rimljanima 8.28 stih koji sumira sve ovo što ovog jutra govorimo, i htio bih ga da doista naučimo na pamet. Ako jedan zapamtite, molim vas, ovaj zapamtite.
Rimljanima 8:28, da znamo da Bog čini da sve pridonosi dobru onih koji ga ljube, onih koji su odlukom Božjom pozvani. Ajmo svi zajedno. Znamo da Bog čini da sve pridonosi dobru onih koji ga ljube, onih koji su odlukom Božjom pozvani. Dakle, 4. princip, kad postane teško, uvijek se sjetimo Božje nagrade i da će Bog izvesti sve na dobro. 5. princip prema duhovnoj zrelosti. Kako trčati naš duhovni maraton? Još jedan princip. Trčimo sa drugim ljudima. Nemojmo trčati svoju trku sami. Trka jest moja osobna, ali ja i svi vi trebate nekoga s kim ćete trčati maraton. U različitim fazama života mi trebamo jedan drugoga. I zato postoji crkva Isusa Krista. Zato braća, sestre, zato dobri prijatelji, zato male kućne biblijske grupe, jer mi trebamo jedan drugoga. Jedna afrička izreka kaže, da bi trčao brzo, trči sam. Da bi trčao daleko, trči sa drugim ljudima. I to je istina. Ako želimo malo pretrčati, trči sam, možeš to. Ali ako želiš trčati daleko, trči sa drugim ljudima koji će te podržavati. I to je ono što nam govori i Sveto pismo u Hebrejima, poslanici 10, 24, 25 stih koji vrlo često koristimo i pazimo jedan na drugoga, da se potičemo na ljubav i na dobra djela. Ne ostavljamo kako neki običavaju vlastitog sastanka, već se sokolimo, hrabrimo se međusobno. I ovo to više što više vidite da se približuje dan. Ne trebamo mi 100 ljudi s kojima ćemo trčati. Ne trebamo ni možda 50, ali trebamo 2, 3 bliskih suradnika, jednu malu grupicu ljudi. Naravno, trebamo mi jedni druge, trebamo crkvu, ali one bliske prijatelje, možda nećemo ih imati mnogo. Ali trebamo jedni druge, trebamo nekoga s kim možemo podijeliti i naša razočaranja, i naše kušnje, i naše poteškoće. Zašto neki ljudi ne završe trku na koju ih je Bog pozvao? Znate zašto? Najčešće ljudi odustanu zbog straha i zbog obeshrabrenja. Ljudi se boje okoline. Ljudi često puta čuju riječ, čuju evanđelje, oduševe se. To je ono što sam cijeli život tražio. Ali što se onda događa? Dolazi protivljenje okoline, onih najbližih. I onda ljudi se preplaše. I to izgleda kao da ričući lav ide na vas, kao da će vas cijeli svijet proždeti. Kada započinjete život sa Bogom. I onda ljudi stanu natrag korak i preplaše se i ne idu dalje. I toliko puta sam nažalost to vidio u životu. I toliko mi je to žao. I ljudi se obeshrabre zbog koje kakvih stvari. Ali zato mi trebamo jedan drugoga. Mi trebamo podršku. Mi trebamo nekoga s kim možemo takve stvari podijeliti. S kim se možemo pomoliti. Ko nas može posavjetovati. Da prebrodimo te početne prve krize. Jer one dolaze. Ali Bog nas želi provesti dalje. I zato mi trebamo malu biblijsku grupu, trebamo crkvu Isusa Krista, da možemo završiti trku na koju nas je Bog pozvao. I zato je važno da trčimo sa drugima, ne sami. 6. princip. Prema duhovnoj zrelosti. Bog me čuva u svakoj fazi mojeg životnog puta. Bog će me čuvati na svakom koraku. Vidite, kad mi započnemo život sa Bogom, nije odmah sve sjajno. Mi ćemo pasti, mi ćemo pogriješiti, ali nema veze. Bog će nas voditi, Bog će nas podignuti. Bog, znate, ne očekuje od svakoga od nas da odmah budemo savršeni. Možda će nam izljetiti tu i tamo neka grda riječ. Možda ćemo učiniti ovo ili ono. Ok. Naravno, Gospod neće biti sretan kad padnemo, kad sagriješimo.
Ali on neće biti razočaran. Kao što mi kao roditelji nismo razočarani ako dijete padne. Znate, ja ne vjerujem da je neko od nas galamio na svoje dijete od godinu dana što ne zna čitati. Ne znam da li je to neko radio. Ili na 7-godišnjaka zašto ne zna voziti auto. Ok, ne zna. Nema problema, doći će vrijeme i za to. Tako i Bog. Zna, u svoje vrijeme mi ćemo sazrijeti i moći neke stvari koje na početku kršćanskog života ne možemo. Bog nije razočaran ako nismo savršeni. Ne trebamo se sramiti. Ne trebamo odustati ako se događa određeni pad. Bog nas neće osuditi. Bog je brižan otac i on nas podiže, on nas hrabri, on gleda na nas, on nas prati, on daje ruku onda kad zapadnemo u glib. U svakom trenutku on je kao brižan otac sa nama. Možda mislimo kako naš život nije ono što bi trebao biti. I onda ponekad ljudi razočarani u svoj kršćanski život naprave jedno od dvije stvari. Pretvaramo se da je sve ok, da je sve dobro i onda varamo sami sebe i sve druge, ili bacamo se u očaj ili odustajemo. Često puta kad padnemo u našem životu, kršćanskom životu, napravimo jedno od te dvije stvari. Ili se pretvaramo da je sve dobro, a ne bismo se trebali bismo priznati prije svega Bogu. Bože, evo, pao sam, žao mi je, ne želim više. Trebamo priznati našim bližnjima, evo, zglajzao sam, nisam dobro napravio. Znate, priznanje oslobađa, nevjerojatno oslobađa. I Bog oprašta i stvara čisto srce. I zato ako padnemo, priznajmo Bogu. On će nas podignuti. Nemojmo odustati, nemojmo se obeshrabriti. Pogledajmo kako je to apostol Pavao radio u svom životu. U Filipljanima 2. poglavlju 12. i 13. stih kaže, on razmišlja o svom životu, on razmišlja o svojoj duhovnoj zrelosti, on razmišlja o svojoj životnoj trci i kaže ovako, ja još to nisam postigao, još nisam savršen. Ako apostol Pavao nije savršen, ako ja nisam, ako vi niste, ok, dobro. Kaže, nisam još to postao, nisam postao savršen, ali ustrajno nastojim osvojiti taj cilj. Ja ustrajno nastojim biti poput Isusa Krista, jer je Krist osvojio mene. Braćo i sestre, ne smatram da sam osvojio cilj. Nisam postao savršen. Nisam završio svoju životnu trku, ali jedno neprestano radim. Zaboravljam ono što je iza mene, sve moje padove, priznao sam Bogu, tražio sam oproštenje i zaboravljam te stvari, neću da te stvari više utječu na mene. I naprežem se da dosegnem ono što je ispred mene. Težim ka cilju da osvojim nagradu za koju nas je Bog pozvao u Kristu Isusu. Vidite, ovo je primjer apostola Pavla. Tako je to i u našem životu. Jeste li kad pratili svoje dijete na nekoj trci, u školi ili negdje gdje su djeca trčala? Jesmo navijali za njih? Pa naravno da jesmo. Jesmo ih pratili? Kad? Na početku? Da, ajde, idemo. Onda u sredini trke, pa isto. A što se bliži o kraj, što je snaga ponestajala, jesmo ili i mi onako posustajali ili smo još više hrabrili? Ma još više tada u finišu, još više treba hrabriti, galamili smo, ajde još malo, možeš. Takav je i naš nebeski otac. Što se bliži kraj trke, Gospod nas još više hrabri, podržava da istrčimo do kraja. 7. princip. Svaki dan živi sa svrhom. Ja ne znam koliko je vama dana ostalo, ne znam ni za sebe. Jel neko zna? Hvala Bogu da ne znamo koliko nam je dana ostalo. Ne znamo. Ali ja želim moj život živjeti disciplinirano
i iskoristiti svaki dan pametno sa svrhom. Ne želim da mi dani idu, kako ide ona pjesma, uludo. Ja to ne želim. Ali mnogi tako žive, da mi dani idu uludo. Želim da svaki dan ima smisla i zato ne želim spavati do 11 sati. Da mi prođe najbolji dio dana. Ako znate, želimo živjeti s Bogom i biti slični Isusu Kristu, neke stvari ćemo se morati odreći, a za neke stvari mi ćemo se morati disciplinirati. Ako želimo biti poput Isusa Krista. Ne može sve ostati po starom kao što je bilo u životu bez Boga. Neke stvari moramo odbaciti, a neke stvari dodati našem životu. Korinčanima 9:25-26 Pavao kaže: svako tko se natječe na atletskom natjecanjima ide na stroge pripreme. Ništa novo, jel? Da bi bio okrunjen lovorovim vijencem koji je propadljiv, ali naš vijenac je nepropadljiv. Naš vijenac je nepropadljiv. I zato ako se atletičari, sportaši strogo pripremaju, discipliniraju za nešto propadljivo, za neku medalju, za neki novac, za neku slavu koja za 3 tjedna neće ih niko više se ni sjećati. A mi se trebamo disciplinirati i pripremati za vječnu nagradu koja će trajati za cijelu vječnost. Pa zašto je više bolje onda uložiti vrijeme i trud i napor? Za nešto propadljivo ili za nešto što traje? I onda kaže: ja dakle trčim kao onaj koji ima cilj pred sobom i udaram ne kao da udaram u prazno. Ja dakle upravljam strogo sa svojim tijelom i držim ga pod stegom da se ne bi dogodilo da Bog odbaci mene. Dragi moji, mi moramo biti disciplinirani u našem životu. Disciplina je ono što Bog traži. Ako želimo bilo što u životu postići, moramo biti disciplinirani. Odreći se nekih stvari da bi neke stvari stavili u naš dnevni raspored. Hebrejima 12:12 kaže: zato uspravite mlitave ruke i klecava koljena i pravo hodite svojim nogama, da se hromi ud ne iščaši, nego radije da ozdravi. Dakle, moramo biti snažni na tom putu na koji nas je Bog pozvao. Bog zna da ćemo se umoriti na maratonu i zato trebamo hodati ravno, ne tražiti nekakve prečace, polukršćanski život. Da, u nedjelju ok, ali preko tjedna, malo da se prilagodimo ovom svijetu, društvu, pa neka ne bude baš onak sve kako mora biti. Bog traži da hodamo uspravno. I 8. princip koji bi rekao i zadnji, kako da budemo ono što trebamo biti, kako da trčimo na životni maraton prema duhovnoj zrelosti. I ovo je možda meni najdraži. Ono što ja neću završiti, Bog će završiti. Znate, koliko god se mi trudili, koliko god sve ove principe sprovodili u život i htjeli biti poput Isusa Krista, ja znam da nikada neću biti poput Isusa. I pismo kaže: ono što ja neću završiti, moj Gospod će završiti umjesto mene. I to je nešto što meni daje toliku hrabrost i toliku snagu u kršćanskom životu. Da će Bog završiti moje oblikovanje. Ja sam stvoren da budem poput Isusa Krista. I vi. I svaki čovjek. Ali ako to nećemo uspjeti, Gospod će to učiniti. Pogledajte Filipljanima 1:6 što kaže Pavao. Siguran sam. A kaže siguran sam u ovo isto, da će onaj koji je počeo dobro djelo među nama. Vidite, ko je taj koji nas je pozvao da ga vjerujemo, da ga slijedimo? Ko? Ja? Neko drugi? Bog nas je pozvao da ga slijedimo, da mu uzvratimo na njegovu ljubav. Bog je taj. I Pavao kaže siguran sam da onaj koji nas je pozvao,
koji je počeo dobro djelo među nama, da će ga dovršiti do dana Krista Isusa. Bog će završiti to dobro djelo u nama. Vidite, ovo nije izgovor da ne radimo, da ne trudimo se dovoljno u životu, da zanemarujemo grijeh ako dođe, naše padove. Ne. To nije izgovor. Ali možemo li zamisliti samo dan kada ćemo vidjeti Isusa i kada ćemo ga gledati licem u lice i kada ćemo biti poput njega, kada ćemo biti poput Isusa. Svi naši nedostaci, svi naši padovi, strahovi, nesigurnost, svega toma tamo više neće biti. Bićemo poput njega, mi ćemo reflektirati njegovu slavu. Danas mi nismo ono što trebamo biti, ali tada ćemo biti savršeni kao što je on savršen. To možemo samo zamisliti. Kakav će to dan biti? Apostol Ivan kaže, ljubljeni, sada smo djeca Božja. A što ćemo biti, još se nije očitovalo. Ali znamo kad se to očituje, bit ćemo mu slični, jer ćemo ga vidjeti onakvog kakav on jest. Vidite, mi smo pozvani da istrčimo našu životnu trku. Naša životna trka nije gotova. Za neke od nas ona je možda pri kraju. Neki od nas možda smo u sredini. Neki od vas možda ste na početku te životne trke. Početka života sa Bogom. I Bog vas je pozvao da ove principe o kojima smo govorili primjenjujete u vaš život. Svi smo na to pozvani. Da bismo postali duhovno zreli, da budemo slični Isusu Kristu. I to je naš životni poziv. To je treća svrha našeg života. Da iz dana u dan budemo što sličniji njemu. Prva svrha je da nas on voli, da smo ljubljeni. Bog nas je stvorio da nas ljubi. Druga svrha, on nas je stvorio da pripadamo njegovoj obitelji, da pripadamo jedan drugome. I treća, da budemo slični njegovom sinu Isusu Kristu. I ajmo u tjednu koji je pred nama učiniti jedan mali dječji korak prema toj duhovnoj zrelosti. Ponovo, svaki dan pročitajmo barem jedno poglavlje Svetog pisma. Provodimo nekoliko minuta svakog dana u razgovoru sa Isusom. Fokusirajmo se na njega. Naučimo ove stihove na pamet. Rimljanima 8:28 za ovaj tjedan. A one ponovimo. Nađimo se u malim biblijskim grupama ovaj tjedan. Ako nemate biblijsku grupu, nađite 2-3 ljudi s kim možete zajedno porazgovarati o duhovnoj temi, pomoliti se, ohrabriti se. I neka to bude jedan mali dječji korak prema duhovnoj zrelosti. Amen. Molimo se zajedno. Gospode i Bože naš, tebi smo zahvalni i za ovu riječ koju si nam dao ovog jutra i zahvaljujemo, Gospode, za taj poziv koji si nam uputio da budemo slični tvom sinu Isusu Kristu. I doista svim srcem, Gospode, mi to želimo. Ali svjesni smo svih naših padova i problema i poteškoća. I Gospode, ja te molim za moju braću, sestre, za moje prijatelje, da kroz sve ono što oni prolaze, možda ovih dana, mogu, Gospode, sa tobom prebroditi. Ja te molim da na poseban način im budeš blizu. Bez obzira na iskušenja, protivljenja okoline, bez obzira na odluke koje moraju donijeti u svom životu, ja te molim da im ti daš snagu, hrabrost i odlučnost da žive sa tobom, da trče tu trku koju si ti, Gospode, odredio za njih, a da se odupru trkama koje drugi ljudi žele da ih mi trčimo. Gospode, molimo za tvoju mudrost, za tvoju snagu, za tvoj blagoslov u našoj svakodnevnici od ponedjeljka pa sve do iduće nedjelje. Molimo da budeš sa nama, pomozi nam da se oblikujemo u tu savršenu sliku, u tvoj karakter, Gospode Isuse. Evo to svim srcem želimo
i molimo za tvoju pomoć i tvoj blagoslov. Amen.